wrongs, I have just begun. Pozdrav ekipa, dobrodošli u novi video. U ovom videu radimo jedan od mojih jačih treninga za ruke, tako da počnemo. Prva vježba za biceps, znači radim s dodatnom kilažom, 20 kg, radim 5 serija po 10 ponavljanja, znači chin-ups. Kada odradimo prvu vježbu za biceps, prelazimo na drugu vježbu gdje radimo propadanja sa 20 kg isto. Tu radimo 10 ponavljanja i kombinujemo sa dijamant stekovima 12 ponavljanja, 4 serije. Tako da krenimo. Prelazimo na treću vježbu gdje radimo propadanje na ravnoj šipsi, to jest bar dips sa dodatnim 20 kg. Kombinujemo sa bučicama gdje radimo za triceps. Tako da počnemo.